Poštovani predsjedniče Srbije, hvala vam na prilici da dođete u najveći, glavni i najljepši grad Republike Srpske. Hvala vam predsjednice Vlade, hvala vam predsjedniče Skupštine Republike Srbije, hvala vam uvaženi ministri, predsjednice Republike naše Srpske, članu predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjedniče Narodne skupštine Republike Srpske, ministri Republike Srpske, poštovani odbornici. Evo, desilo se da zbog veoma dragih gostiju govor koji sam započeo prekinem, ali evo čast mi je da ste danas ovdje i da nekoliko stvari koje sam počeo da govorim mogu da nastavim u nekoliko minuta, poštujući i izuzetno cijeneći vaše vrijeme i čast što ste nam ukazali i zajedno sa svima nama ovdje postali Banja Lučani. Naša borba je ovdje za čovjeka da se iskaže u punoći svog bića, da kaže ono što ga izjeda i ono što ga muči. Jer šta će nam grad u kome čovjek mora da sklapa oči pred nepravdom koja ga slučajno mimo išla, a već sutra može zakucati na njegova vrata? Šta će nam grad i sve u njemu ako čovjek želi da živi bez straha, mora da ćuti, ne bi li nekako odživio svoj vijek? Danas ne samo u našoj Banja Luci, nego dokle god seže naš jezik, sva izučavanja izvora nečije karijere i uspjeha svode se na nekoliko sljedećih pitanja. Komu je to sredio, koga je tu postavio? Više skoro nikome ne pada na pamet da ono što je čovjek uradio je njegova zasluga i vrijednost isključivo njegovog rada. Svjestan sam da svako nastojanje da se društvo transformiše u bolje društvo jeste opterećenje za zajednicu, jer je ona sama često otporna na ideju promjena za koje se borimo. Ali pojedinac čvrstog srca, otvorenog uma nije otporan na snove, na opojnu ideju da je moguće biti svoj na svome, uspješan, častan i pošten. Duboko sam uvjeren da je problem ne samo našeg društva, već globalno cijelog društva u cjelini u nedostatku snova. Da se sve društvene anomalije rađaju jer sistem proizvodi uspavane, uplašene pojedince koji hodajući po rubu egzistencije žmireći gledaju u budućnost. Moj cilj, moja misija i moj san je da izgradimo društvo slobodomislećih ljudi sa jednakim šansama. Trudim se i trudit ću se da ovo bude grad uspravnih ljudi koji čvrsto stoje i gledaju u bolje sutra. Da li je lako doći do tog cilja? Nije. Da li ćemo ikada odustati? Amam baš nikada. Dragi moji Banja Lučani, dragi uvaženi gosti, želim nam onoliko koliko možemo ispuniti, a siguran sam da možemo sve što smo rekli. Želim nam da ovaj grad živi i promišlja tako da više nikada i nikome u Banja Luku ne pada na pamet da ulazi da bi je pokoravao ili ponižavao kako je bilo u dalekoj prošlosti. Da niko i nikada ne pomisli kako može da je osvaja tenkovima i trikovima. Da zna da se njome ne vlada i ne gazduje. Da se njome služi ljubavlju, poštenjem, čašću, dostojanstvom i prekošću. Želim da budemo slobodni, da mislimo svojom glavom koju imamo, osjećamo srcem i da se nikad ne crvenimo zbog svojih postupaka. Svi ćemo mi za Banja Luku biti istorija, ali će Banja Luka zapamtiti samo neke od nas. Od onog što danas radimo zavisi koliko će nas ljudi sjećati sutra. Banja Luka je danas na neki način već upisana u istoriju jer ima najmlađe rukovodstvo. Banja Luka je danas grad mladosti u svakom smislu te riječi. Naš grad vode mladi ljudi. Svjestan sam da čovjeku što više godina ima, ljudi sve manje opraštaju greške. Ali ta odgovornost koja nosim nije moj teret, već moje pogonsko gorivo. Kao gradonačelnik trudim se da Banja Luka bude vođena iskrenim i časnim namjerama, te da ljudi koji imaju odgovornost u rukovođenju ovog grada nikada i ni za šta ne odstupe od zacrtanih ciljeva.
ideje poleta, snage, entuzijazma, volje da koračamo naprijed. Naše danas i naše sutra. Budućnost koju ne prodajemo i oko koje nikada ne pregovaramo. Dragi gosti, danas je meni pripala čast da vam govorim u ime grada Banja Luke. Nadam se da će me Banja Luka pamtiti, a i vi kao dobrog domaćina. A ja ću svakako ovaj dan i ovu priliku zaista pamtiti do kraja života, s obzirom na čast koja mi je ukazana, na drage goste koji su došli i na sve vas koje vidim ovdje. Srećan nam slobodan dan Banja Luke, srećan nam dan grada. Jednu rečenicu, punih 5 godina sam se borio da moje 2 najbolje prijateljice koje su oboljele od najteže epilepsije na svijetu. Republika Srpska je najveći donator u cijelom svijetu za pronalazak lijeka za najtežu epilepsiju. Moja Tatjana, koja nije među nama, i Milana, koja se još bori, i Republika Srpska o kojoj se pričati u cijelom svijetu kao najveći donator za epilepsiju. Ovaj divni čovjek je dobio plaketu sestre Gajić koja je danas ustoličena, koji je, da znate, uvaženi dame i gospodo, režirao film Djeca, posvećena roditeljima koji su izgubili 3, 4 djece u ratu odbrambeno-otadžbinskom, koji je ovdje nažalost bio, koji ima senzibilitet prema čovjekovoj patnji i koji je snimio film o mojim prijateljicama Lica Lafore i koji je pokrenuo jednu planetarnu priču koja je obišla cijeli svijet. Denise Ljudino, živ bio. Hvala vam. Uvaženi gosti, dragi prijatelji, želim prije svega da vas pozdravim u svoje lično ime i u ime onih koji danas nisu ovdje sa nama, a željeli bi to više nego ništa na ovom svijetu. A to su Snježana i Vitomir Gajić, roditelji Tatjane i Milane, sestara po kojima ova nagrada nosi ime. Velika djela traže velike riječi, a ono što su roditelji Tatjane i Milane uradili ne može pronaći niti jedan epitet u našem prebogatom srpskom jeziku. Veliki Živojin Pavlović često je govorio kako na svijetu postoji samo jedna civilizacija, civilizacija emocija. I mislim da tu činjenicu svi dobro razumijemo i osjećamo. Ja ću još dodati da je ime čovjekovo srž i suština njegovog postojanja i da naše ime od trenutka dok se rodimo, pa kroz naš život, pa sve do onog trenutka kad kročimo nepostojanje, sa nama nosi sve ono što smo radili u životu, ono što nismo uradili i sve ono što smo htjeli. Siguran sam da će imena Tatjane i Milane u budućnosti biti jednako snažna i jednako ponosna, baš kao i ovog svečanog trenutka. A zašto ovo govorim? Pa zato što između tih imena Tatjana i Milana utisnuta jedna neoboriva činjenica, a to je da ljudski život ima smisla samo onoliko koliko mu vi sami date vrijednosti, koliko se vi sami izborite za vaše ideje i da vaše ime i prezime zavisi samo od vas samih. Primam ovu nagradu sa posebnim pijetetom jer vrlo dobro znam da je ona satkana od dječjih suza, od nezamislivog roditeljskog bola, od drhtaja pred samrtnim nestajanjem, ali isto tako znam da ova nagrada nije uspostavljena da podsjeća na to nestajanje, već da slavi život i one vječne ideale ljudskih vrijednosti koje tako često i tako olako zaboravljamo. Ova nagrada nije ovdje da hrani sujet ono koje prima, niti da razvija takmičarski karakter onih koji će u budućnosti primiti. Ona je ovdje na jedan tih, nenametljiv i skroman način sa svih nas danas, a i u budućnosti skida slojeve naše taštine, naše gordosti, ponekad i naše površnosti i da podsjeća da ljudski život ima smisla i da je vrijedan tek kad je onaj pored nas istinski srećan. Želim da se zahvalim gospodinu Drašku Stanovukoviću, gradonačelniku Banja Luke, prije svega kao čovjeku, jer je istrajao na ideji prijateljstva, a zatim i kao gradonačelniku jer je pokazao da je ovako nešto moguće uraditi. Želim da se zahvalim svim odbornicima našeg prelijepog grada, što su podržavajući ovu ideju humanizma pokazali u kojem pravcu naše društvo treba da se kreće. Ostaje jedna činjenica, ona glasi da danas
sudbina sestara Gajić nije tek okrutna igra sudbine, već činjenica koju uokvirena može jasno reći da je put nade, put vjere i put u moguće tačan i istinit. I ostaje moj lični ponos, ali vjerujem i ponos svih nas koji sjedimo ovdje, ponos našeg grada, naše Republike Srpske, ali i Bosne i Hercegovine, da smo svi zajedno pomažući sestrama Gajić u stvari pomogli čitavom čovječanstvu, ostajući tako zauvijek upisani u svijetlu stranu istorije. Milana, ovo je za tebe. Hvala.